Bog gruntovčani! Evo nas, vrijeme je za 6. isporuku ove sezone, pa evo da vidimo na brzinu šta imamo u košaricama. Kao što znate, manja veća, sastav je isti, količine drugačije, počele su nešto malo težije kulture, pa će biti kilogrami veći. Nastavljamo sa crvenim i zelenim salatama, sad imamo neke nove, počele su nam crvene regica i tak neke. Neki vole, neki ne vole, slobodno nam javite kako se vama sviđa. Kelj nastavlja, blitva nastavlja. Mladi luk, nešto je malo bilo ovako mokrije, pa je malo manji i malo je slađi. I naći ćete crvene, to jest ne znam koja boja, ljubit će ste, i obične korabice, par glavica luka, malo krastavaca i mrkvice, a prvi puta ove sezone kreću tikvice. Imajte razumijevanja, još uvijek dosta male, ali sa sljedećim dostavama će narast. To je to, uživajte, javljajte nam sve kako je, kako vam se sviđa i dobar vam tek.